kad je učili u Švicarskoj, bila ovaj, na studijima, visoko su ga obrazovali, familija kraljevska znala već onda da biti kralj, znači biti potpisni predsjednik Republike i tako neka. Ne, i u skladu sa tim valjda i uvjerenjem onda, ne, koliko ima tragova tog liberalizma, Milovog, čak i u ustavima kralja i tako dalje, da o tome raspravljamo, je interesantno podatak, da jedan budući kraj ima potrebu prevesti John Stuarta Milla i to ne više ima ne njegovu logiku, ne njegova inače prirodno znanje, nego ne baš osobno. Sad taj pojam pokušaj i prijevod, sad ga možemo spojiti u vašeg ovog Heraklita. Dakle, vi ste u uvodu naveli da ćete pokušati prevesti, odnosno ćete pokušati pokušao prevesti, da. Mislim, sa Heraklitom, sad recimo sad kad pričam iz osobnog tog nekog pogleda, dakle, ja se kao umjetnik sam se susretao sa njegovim fragmentima u tom takozvanom svakodnevnom životu koji bi onda i bi vadio neke elemente i onda bi ih izvodio kroz performanse. Dakle, susretao sam se sa nekim fragmentima koje sam onda praktički kao umjetnik izvodio. I to, mislim, to samo možda ono prije dva dana pričao, ono, kad prelazim preko mosta, dakle, kad vidim tu mutnu rijeku koja teče tako brzo, pomislim na Heraklitovu Pitu rijeci. Ili kad vidim da se Sava izlijeva, dakle, na kopno, onda vidim da tu stvarno rijeka pokušava ne umrit, odnosno umire na zemlji, dakle, da je tu granica njenog tog korita je u stvari smrt te rijeke, dakle, ne. Pa, susretao sam se i u naslovima nekih svojih performansa gdje kažem da, na primjer, kažem čestoka vožnja ili o duši, dakle, misleći na Heraklitovo svačanje duše ili kako je lako postati dušom ili kako je smrt duše postati vodom, dakle, ne. I također sam se puno puta susretio u svakom dnevnom životu kad osjetim bol, dakle, ili kad sam osjetio bol na nekom dijelu tijela, točno bi se sjetio Heraklitovog fragmenta kako duša bježi na to mjesto, dakle, gdje je osjetila bol. Pa me sad zanima kako ste, kad ste pokušali prevesti Heraklita, učinili ste to jednim jezikom kojeg ja ga prepoznajem kao umjetnički jezik ili kao umjetnički rad, dakle, a ne kao znanstveni rad. Ne. Pa da li možete reći nešto o tom stvorenom jeziku za taj prijevod? Ovo pokušaj, to nije izraz nekakve skromnosti, samokritičnosti, pa čak niti puke svijesti o teškoći. Nego je otvoreno govorići priznanje toga da je prevod kao prevod filozofijskog teksta stvar nemoguća. Filozofijski tekst se prevoditi ne da na druge jezike, osim u jednom slučaju. U jednom jedinom slučaju, a to je da srodnik filozofijski, po pretpostavkom imaš Heraklita, još jednog Heraklita u Hrvatskoj, da su filozofiraju. Potom, naravno, još dalje pretpostavki da je Heraklit uopće filozof. To neko mogu ulaziti, ali to otvoreno pitanje. No, ali u svakom slučaju, za mogućnost prevođenja je situacija ta. Moraš biti Heraklita, hoćeš Heraklita prvo. To kad govoriš drugim takozvanim materijnim jezikom, pri čemu je pitanje što to jest zapravo. Materijni jezik za razliku onda od izvitoperenog književnog jezika, pa onda očite totalne degeneracije normaliziranog jezika i tako dalje, sve su to teška pitanja o mrtvom jeziku da mi govorimo. Ne, otkud je uopće došla ideja toga da jezik može biti mrtav? Konkretno u ovom slučaju, pokušaj prevođenja bi trebalo označiti uz ostalo pokušaj prevođenja smrto na živi svijet. Dakle, taj živi, togo živi, hrvatski, mađarski, njemački, tada, sasvim sve jedno. Ali u čemu je životnost, život jezika?
što uopće jezik čini živim jezikom, to jest jezikom življenja, jezikom kroz koje kao jezik život sam progovara, za razliku od mrtvog jezika. To je jezik, mrtvi jezik, jezik smrti. Onda cijela takozvana krška literatura niš drugo nego pričati smrti svoju priču. Ako je priča na mrtvome jeziku. I tako dalje sad možemo se išati. Jezik je umjetnički izuzetno uzbudljiv taj koji je upajan. Pa sad se vratim samo, pozorio sam na ovu pokušaj. Dakle, pokušaj nije nikakav izraz skromnosti, nego naprosto upozorenje na činjenicu da prevođenje, bar u filozofiji, a isto tako u pjesništvu, po mom govorim, mišljenju stvarne. E sad, pitanje umjetničkog pjesa. Opet, kak i u svemu drugom prethodno pitanje, kad se umjetnošću samo zapravo stvarno. Kaj to zapravo je umjetnost? Ako to pitanje ne raščistimo, onda niti o slikarstvu, ni o pesništvu, niti o ne znam čemu drugome, kao umjernosti nema govora, ali tu sad u ovom kontekstu prije svega o jeziku. Po čemu bi ovaj bio, ja ovo osjećam ovakvu razgovor neposredno kao kompliment sa vaše strane, osjećam jednu tendenciju, jednu dobru namjeru, sami ste se ogradili, nije znanstven, nije ovakav, nego umjetnički. Na ovo znanstven treba upozoriti. Filozofija kao takova u svojoj filozofičnosti sa znanošću nema ništa. I ko misli da je filozofija znanost, pa čak i apsolutna znanost, onda u najboljem slučaju, na najvišoj spekulativnoj razini poistovjećuje filozofiju i metafiziku. A to da bi filozofija kao filozofija bila znanost, o tom nema uopće govora. Podsjetite na ovo, na odnos slobode i filozofije o čemu smo govorili. Ali sad je pitanje jezika. Umjetnički jezik, ovaj, očigledno, opet pod pretpostavkom da je Heraklit filozof, filozofijski jezik i prethodno opet jezik sam. Vi ste rekli i stvarenje. Ja ne držim, ne vidim u čemu bi tu bio trag bilo kakvog stvaranja. To čak nisu riječi koje sam smijem grubo reći pokušao upotrijebiti. Nisu nikakve niti novo tvorevine, ali su ili dotjerani ili zadržani takozvani arhaizmi. Kak pak sa arhaizmima stvari? Govoriti o arhaizmu prije svega je lingvistička i filologijska, filologijski diletantizam. Ko govori o arhaizmima u jednom jeziku, to nema ni slutnju toga što jezik zapravo jeziku. A jezik kad je bilo šta, kako ti jezik pokušali odrediti, pri tome nikakva ni filozofija jezika, a još manje lingvistika ili znanosti jezika, u tu svrhu ne dolazi u obzir. Ali ako svega pokušam iz slobode, tj. Filozofijski, se jeziku približiti, onda jezik sa svim mogućim možda ima ovako ili onako nekakav odnos, ali da nema unutrašnji odnos sa vremenom, to je elementarna stvar koja se ne da preskoči. Prema tome, govoriti o arhaizmima u jednom jeziku znači upravo ignorirati samu životnost, to jest bivšu bilost toga jezika samog, koja je konstitutivni dio i današnjeg, sadašnjeg jezika i eventualno ako bude budućeg jezika. Ali ta uvremenjivost i vremenost jezika samog, koja u ovom konkretnom slučaju nužno čuva jezičku prošlost i ne reducira na puka arhaizma. To kad smo mi neobrazovani, makar smo školovani kao oblikaši, pa smo prošli gimnaziju, stručne škole i fakultete, ali svoj vlastiti jezik uopće ne poznajemo. To da nama jezik 19. stoljeća danas, ti Bog se skoro po nekakav na pol strani jezik. To je naš problem, ne pitanje i problem jezika. To je elementarna neotranjenost u ovom što smo naznačili kao materijni jezik.
hoćete se šaliti, malo nisi dovoljno majku svoju jezičku sisao, ne? Pa si zato postao poluobrazovan jezički. Pa ti se onda usijem u mraku tog poluobrazovanja, ja ovdje, ali šta vidiš. No, opet si aspekt koji možemo cijelu noć pratiti, nemam osjećaj da sam stvar reći. Ono što sam pokušao, ali to je opet, zato opet pokušaj, ali iz drugog aspekta, jedna pretenzija, velim, pod pretpostavkom da i ovo dvojbeno, da li uopće s jednim filozofom ima posle ili susrećemo ga u njegovom jeziku, ne u grčkom, velim, pokušao sam čuti što, tako je ovo uvodno je napomenu, to rečeno, što ono mudro kroz mudraca, Sofos, ne Sofistes, za kojeg se pretpostavlja da Heraklit jest i da ga predaje. Predaje nigde niko ne kaže za Heraklita da je filozof. Platon ga čak drži muca. Zato, ako bude i naslov, zato kazuje Heraklit je Efežan. Ne filozof Heraklit, ne ni tamni, ni svetli, ni prozir, ni nikakav drugi, nego, no upravo zato, to što ono mudro, kroz mudro, progovara u grčkom, no pokušao sam daleko od toga da si umišljam ili čak da nekak mogao biti zadovoljan s tim da sam uopće čuo, a onda adekvatno uspio prenijeti. Ali moram i to reći, a to nikad ne bi niti pokušao, da to nisu, da na tome nisu studenti insistirali. I samo zato što su moji bivši studenti 10 godina, ali ovi stari koje još i nisva, ali ovi su bili u prednje planu, su inzistije, joj pa dajte, pa neophodno ovo, ono. No i tak, usprko svim razuvjeravanjima je do tog pokušaja došlo. A ne, ne vidim da bi tu bilo takve moje posebno stvarničke za sljedeći posljednje. Dakle, zato ste vi više puta rekli da ste pokušali čuti Herakleta. Naime, pa kako sam ja i time počela da su vaše predavanje meni osobno bilo bitno zato što sam čula nešto što sam uspjela čuti, da li sam razumjela, ne znam, ali nešto je zaista u meni odzvonilo ili kao što sam vam neki dan rekla da ste ne zvonili. Dakle, kada biste vi meni pomogli sada i pokušali definirati što je to točno, dakle to je onda suština govorenoga koja doprije do nas, na nama ostavlja trak, što mi se događa sa filozofijom, dogodi se nekad i s dobrom kazališnom predstavom, rijetko do duše, ali može se dogoditi onim što zovemo umjetnost, ili ste nas svih učili da je tako zovemo, jer sada mi se čini da su se vrijednosti malo, da su recimo standardi malo pali i da previše toga nazivamo i filozofijom i umjetnošću i slično. Odmah moja prekidate, filozofijom nazivamo sve ono kaj danas filozofija nije. Da. Filozofije nema ni traga. A to kaj se naziva filozofijom, to je problem onih koji te to nazivaju. Da. Dobro, ja ne znam kad se to točno dogodilo, znam da je za moga studiranje još uvijek bilo bitno. Što je to filozofija, što smijemo time nazvati, jednako tako što je umjetnost ili tko je umjetnik. Danas mi se to čini da je potpuno relativizirano i da su se ove mnoge teorije izborile za neka, da recimo postavljaju, ne znam, čak i filozofije što nisu. Pa mene zanima da li vi, evo, sa svojim iskustvom i svojim trudom na kraju konca možete nam pomoći to definirati, jer mi se čini da... Pa što je to što mi... Kada zaista osjetimo da je nešto vrijedno ili da je u nama nešto pomaklo, da smo uspjeh, ja sam to nekad zvala uvidom, mada je to vjerovatno pretjerano i pretencijozno, ali kada naprosto nešto nam pokrene sve ostale misli, jel? Ali i onda kažete da je to recimo umjetničko djelo, ali ne znate to opet objasniti, isto tako kada čitate Heraklita ili nešto što dopre do vas, što čujete iz toga, da li je to mudro što ste rekli, pa mi sa njime komuniciramo direktno.